Korizma je. Korizma i hagioterapija su zapravo kao dva brata, dva prijatelja. Korizma je znak da se čovjeka može mijenjati. Mi znate da živimo u društvu, živimo u svijetu koje je totalno neznanstveno. I to nije samo hrvatsko društvo, to je cijelo europsko, pa izgleda i svjetsko. Već više od 10 godina je totalno jasno da se čovjeka itekako može mijenjati. I to da ga se može mijenjati upravo na ljudski način, da ga se ne mora dovesti, ne znam, u ovu ili onu religiju, pa da postane možda onda sektaš, pa onda postane još opasniji. Ne, nego da je čovjek zapravo biće koje u sebi može razoriti dobrotu, a to znači vlastitu egzistenciju i vlastiti mozak, ali da istovremeno čovjek kojem kada doneseš dobrotu, povjerenje, on to postaje dobar čovjek. I zato korizma je vrijeme kada zapravo cijela katolička crkva želi viknuti cijelom svijetu: čovjeka treba i može se mijenjati. Zamislite vi koliko zatvora po svijetu i nitko u zatvorima ne vjeruje da se čovjek može mijenjati. Imate slučajeva kad su možda pojedine zločince ponekada pustili možda iz zatvora, a su onda napravili novi zločin i ljudi se još više uvjerili nemoguće je mijenjati čovjeka. Istina je zaista da zatvori kakvi su sada, da cijeli sustav zatvora uopće ne može mijenjati čovjeka i da ga ne mijenja i da nema uopće niti projekta, niti uvjerenja da se može mijenjati, i stoga nema ni terapijskih metodoloških sustava. A to ono što čini cijelo čovječanstvo tužnim. Prijatelji, čovjek se može mijenjati. Bit čovjeka o tome da može postati drugačiji. Kao što bolestan čovjek fizički može postati zdrav i kao što psihički bolesnik može ozdraviti, tako i antropološki bolesnik, čovjek koji je postao zločinac, zao, čovjek koji je ubijao, krao, uzimao, koji je bio teški neprijatelj čovjeka zapravo, koji je bio monstrum gotovo, čovjek se može mijenjati. Tragično je jednostavno da mi mislimo da čovjeku možemo izliječiti tijelo i psihu, ali da njegova duša, njegov duh, da on sam se ne može promijeniti, a to je laž. Ne samo neuroznanosti, nego i biologija, epigenetika jasno dokazuje: čovjeka se može mijenjati. A dugo je već kršćanstvo i crkva pokazivalo da mogu od zločinca napraviti sveca. Desni razbojnik je bio zločinac, u trenutku je postao sveti Dizma. A bilo je toliko drugih nepravednih zločinačkih tipova i ljudi. Bilo je toliko ljudi koji su zaista bili monstrumi, da tako kažemo, u povijesti, koji su itekako obratili, postali sveti i veliki. Čovjeka se može mijenjati i to nam korizma zapravo svjedoči. I crkva je zato i stvorila korizmu, da bismo se mijenjali. Ali tužno je da samo crkva vjeruje da se čovjeka može mijenjati. I pazite, mi obično mislimo čovjeka se može mijenjati ako za njega molimo. Ma, ako vi za čovjeka molite, a ne ljubite ga, ne posredujete mu dobrotu, neće molita promijeniti čovjeka. Ne. Jer vi ste postavili jednostavno zapreku svojoj molitvi. Time što ne možete oprostiti onome grešniku za koga molite, no ga smatrate i dalje grešnikom i nevaljalim. Ili time što jednostavno ne možete ljubiti takvog čovjeka. Isus kaže: ljubite neprijatelja. Time što ne možeš vjerovati da on može postati dobar, zato ne možeš, nikakva tvoja molitva ne može tada pomoći grešniku. Koliko samo mi u crkvi molimo za obraćanje grešnika a pokušajte samo jednog ili drugog konkretnog grešnika, čovjeka, korumpiranoga, pokušajte samo imati povjerenje u njega, pogledajte na njemu i nađite bar nešto dobra. U to dobro gledajte, ne u zlo njegovo koje je činio. Onda ga razumite da on postao zločinac i zao i korumpiran zato
što je imao teško djetinjstvo, što ima okolinu koja ga informirala sa negativnim i zlim sadržajima. Zle informacije su ušle u njega i njegov genom djeluje u svim stanicama iz tih negativnih zlih informacija i on ne može drugačije. Prijatelj, ali to je bolest. Nemamo prava zatvarati jednog zločinca u zatvor i reći neka to bude kazna. Možemo ga zatvoriti zato da ne čini dalje zločine, to da spriječimo njegove zločine jer je bolestan čovjek, ali ne da ga se kazni. Trebali bi kazniti one koji ga nisu odgajali ili koji su u njega unijeli zlo i nepravdu i zločinaštvo. Ali tko to tako čini? I zamislite jednog zločinca koji je u zatvoru godinama i oko njega su samo zločinci, oko njega razni ljudi i suci i direktori i ne znam ja policajci i slični koji negativno misle o tom čovjeku i boje ga se. Taj čovjek mora biti negativan. Znam jednoga teškog zatvorenika koji je ubio nekoliko ljudi, koji se jedno vrijeme čak popravio pa su ga pustili iz zatvora, onda ubio opet jednog policajca i koji je onda kad je naišao na ljude koji su mu dali povjerenje i govorili da je o dobru i pokazali mu dobro u njemu, on se skroz promijenio, ali nitko mu ne vjeruje. I šta se dogodilo? Zato što mu nitko ne vjeruje. I drugo, zato što su onda novine neprestano pisali o njemu kao o monstrumu, da je ovakav i da je onakav. Njega je to toliko ga je to mučilo i ranjavalo da se ponovno vratio onda u svoju samicu, a bio je već pušten iz samice. Vi ne slutite koliko zla čine naše novine i naši novinari kad nemaju baš ni zrno znanstvenog znanja o tome što se znanost govori. Ako neuroznanost kaže da je dovoljna jedna pozitivna misao i već se stanice mozga mijenjaju, znači čovjek postaje cjelovit, vidi ono što prije nije vidio, korigira se njegov cijeli stav, njegov vid, on prije nije vidio, on je vidio samo zlo i zato se branio i zato je ubijao i ni sam ne zna zašto, jer teški bolesnik, ne psihički nego moralno, antropološki. Ali kad se takvom bolesniku donese dobrota, on se mijenja. I kako je potrebno skroz iz početka raditi? Toliko puta se sigurno čitali o raznim tako velikim zločincima i ljudima. I zanimljivo da ti koji su napravili nekoliko zločina, njih smatramo i monstruima i užasno. A oni koji su u ratu, uzmete samo naš neposredni rat, kad su četnici toliko masakrirali, rezali jezik, nos, ne znam ja, uši ljudima i morali su to gutati, kad su toliko masakrirali ljude na sve načine, nitko ih ne smatra monstrumima. Naš predsjednik pregovara dalje s njima, dakle kao da su normalni ljudi, a oni su teški bolesnici, njih treba liječiti, treba im pomoći. Ali sjetite se samo šta su Hitlerovci radili i šta vrijedi ako ih kaznimo. Povješani su bili, smatram da su bili krivi, ali da li su bili krivi? Može li neko, dakle, koji je teški bolesnik i uopće neosjećani savjesni krivicu, može li on biti kriv i osuđen? Zar i danas psiholozi i psihijatri ne rade upravo kad se radi o nekom osuđeniku, da ga temeljito ispitaju psihički, je li on bio sposoban da razlikuje dobro od zla? Je li bio sposoban i slobodan da moga i ne učiniti taj zločin? I kada otkrije da on bio psihički bolesnik, onda ga ne kazne. A zašto ne razumiju da postoji još teža bolest, a to je antropološka bolest? Jednostavno, sloboda više ne funkcionira. Gdje dobrote nema dobra i zla, jer je uništena savjest. Nema više osobnosti i dostojanstva, jer u njemu je upravo uništeno sve to. Nema u njemu intelekta koji bi spoznao što je dobro, a što zlo. On nije sposoban, dakle, nešto drugo činiti. I nema u njemu svijesti o tome tko je onaj drugi čovjek. Njemu se čini kao da ubija buhu i muhu. Ali onog časa kad mu donesete, dakle, dobru misao, kad mu govorom reknete da je on dragocjen, onda kada djelima pokažete
vjerujete u dobrotu u njemu, kad vidite ono malo dobra u njemu pa to razvijate, tad on postaje ponovno sposoban. Tad se njegova savjest liječi i on razlikuje dobro od zla. Tad se liječi njegova osoba i on dobro razlikuje dostojanstvo od mizernog i nepravednog postupanja prema ljudima. I tada on dobro razlikuje svoj um i razum, razlikuje dobro svijest i slobodu i karakter. A to je ono što nam treba. Zašto ne osuđujemo ljude koji su dobili gripu, tuberkulozu, upalu pluća i rak? Možda su oni krivi, a tko zna da li nisu krivi za svoje bolesti? Ali krivi su oni oko. Ako niko drugi, krivi Adam. Da nije bilo njegova grijeha, ne bi bilo uopće nikakvih bolesti, nikakve patologije u svijetu. I zašto nekoga ne okrivimo? Zašto ne okrivimo one koji su psihički bolesnici? Zašto su dobili šizofreniju? Zašto su manične bolesti dobili? Zašto su, ne znam, ovakvi ili onakvi? Zašto imaju depresiju? Zašto su agresivni? Zar ne? To je tako normalno. Bolesan čovjek nema slobode i ne možeš ga optužiti i okriviti i dati mu kaznu, nego ga liječiti. I zamislite vi toliki veliki nazvani zločincima po našim zatvorima i po svijetu po zatvorima. I cijeli život su u zatvoru. Cijeli život. I cijeli život u njima zlo. Niko to zlo nije iz njih izbacio, niko ih nije oslobodio. Vidite, korizma je zato radosna vijest cijelom svijetu. Koliko je crkva blagoslovljen Božji narod koji pokazuje ne, svijet čini zlo, svijet mrzi čovjeka, svijet mrzi čovjekovu slobodu. Svijet treba mijenjati. Kaže Sveti Jakov, tko postaje prijatelj svijeta promeće se u neprijatelja Božjega. A svijet, to su ljudi koji osuđuju drugog čovjeka, to su ljudi koji ne ljube drugog čovjeka, to su ljudi koji neće praštati drugom čovjeku. To su ljudi koji osuđuju i time sebe osuđuju. To su ljudi koji su gori zločinci nego oni koji su po zatvorima, ali njih niko nije osudio. Oni su na dobrim položajima i zato ih se štiti. Pokušajte samo razmišljati koliko ima sudaca koji su osudili krivo tolike druge ljude. Ma sjetimo se za vrijeme komunizma. Naši očevi, braća, sestre, stričevi su bili osuđeni samo iz političkih razloga, jer su imali drugačije uvjerenje nego što su imali partizani. Koliko su bili ubijani. I nitko te liječnike ne smatra monstrumima, a oni jesu. I niko političare koji su stvorili takve liječnike, takve suce i liječnike ne smatra monstrumima, a oni jesu. A trebali samo pomoći tim sucima i tim političarima i tim liječnicima i sve bi bilo drugačije. Samo dovesti do toga da oni mogu biti drugačiji. Dakle, ono što korizma tako jasno viče, čovjek se može promijeniti. Čovjek može izići iz pakla i ući u nebo. Čovjek može od najvećeg zločinca postati svetac. Čovjek može od zlog političara postati najbolji, čovjekoljubiv. Čovjek koji ljubi hrvatski narod, domovinu svoju i ljubi ovaj narod i učinit će sve za njega, pa dati ako treba i život. Može to postati, prijatelji. Naša djeca u školi mogu postati dobra, ali pitanje je da li i kod učitelja i profesora to zna i da li na tom smjeru radi. Naši vjeroučenici mogu postati sveti i veliki, ali da li to znaju naši vjeroučitelji i vjeroučiteljice? Naši vjernici mogu postati novi, drugačiji ljudi, ne moraju psovati, ne moraju krasti, ne moraju rastaviti brakove i abortirati, ne. Ali da li mi svećenici to znamo? Korizma je stoga dragocjeno vrijeme u kojem Bog progovara čovjeku. Bog nije išao suditi čovjeka, nego ga spasiti. Isus nije razapeo nas na križ jer smo zločinci, nego je on kao zločinac, a nevin, bio razapet. Isus nije osuđivao kao farizeji grešnike, nego išao s njima jesti i piti i nazvao ih je bolesnicima. Korizma je dragocjeno vrijeme kad se ti, poštovani slušatelju, možeš promijeniti.
Što napravi? Ma počmi najprije uvidjeti, dijagnozu napravi u čemu bi se htio promijeniti. A onda počmi vjerovati u to, ja mogu biti bolji. Pogledaj sebe kako možeš biti bolji, kakav to želiš biti. Gledaj u duhu, u mašti duha svoga, gledaj sebe promijenjenoga. Ćeš vidjeti čuda. I to ćeš najprije učiniti na duhovnoj razini i uspjećeš uvijek, ali se čak može i na fizičkoj i psihičkoj razini. Šepav si, gledaj sebe da hodaš zdrav, gledaš kako to želiš. I ako neprestano svaki dan po pol sata, sat gledaš sebe tako kako hodaš, kako si zdrav, sigurno ćeš ozdraviti. Jer tvoj genom se puni informacijama o zdravlju. I on natapa i informira sve stanice. I što više stanica, to ne postaju jake, tako da tebe zaista postave na noge. To su nove spoznaje zapravo, ali kako vidimo, katolička crkva ih ima već 2000 godina. Danas su tek neuroznanosti, dakle, rekle to, i epigenetika i biološke znanosti, ali i druge znanosti. I crkva je oduvijek vjerovala u obraćenje ljudi. Isus je davno rekao, ne sudite i nećete biti suđeni, ne osuđujte i nećete biti osuđeni, praštate i oprostit će vam se. Evo, to je put zapravo korizme, poštovani slušatelji. Prema tome, nemojmo osuđivati naše javne djelatnike, pa ni jadne novinare, pa ni jadne političare, pa ni jadne druge javne djelatnike. Imajmo samilosti jedni prema drugima. I što više imate samilosti, što više gledaš u njima dobro i što im praštaš njihovo zlo, ti ćeš vidjeti kako se oni mijenjaju. Jer ti time što im praštaš i što u njima vidiš dobro, te u njih unosiš. Jer duh je slobodan od prostora i vremena i on neposredno, on nema zapreke u materiji. Ima zapreku samo u duhu. Ako je tvoj duh zao, onda je zapreka. Ali ako je tvoj duh otvoren i prašta, on nema zapreke, on ulazi u čovjeka koga hoćeš obratiti i on se mijenja. To je najljepša stvar koju možemo odmah prihvatiti. Hrvatska se može promijeniti. Hrvatska ne mora biti siromašna. Hrvatska ne mora govoriti o bilo kakvim negativnim budućnostima. Hrvatska najprije treba postati bogata ljudima, čestitima, poštenima. Onda će biti novaca na pretek. Ne znamo kud ćemo s njime. Amerika će nas zavidjeti. To nije problem. Čovjeka najprije trebamo. Čovjek je onaj koji stvara novac. Ne stvara novac čovjeka. Novac stvara zločinca. Ali čovjek stvara novac dok njime vlada, dotle sve dobro. Evo, poštovani slušatelji, pokušajmo korizmu prihvatiti i shvatiti u tom pogledu i vidjet ćete kako će to biti korisno za vas osobno i vašu obitelj, za vaše selo, grad i za Hrvatsku.